Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ovo je Dnevnik televizije Herceg Bosne. Evo što izdvajamo. U Sarajevu potpisan sporazum HDZ-a i Osmorke. Dokument sadrži programske smjernice i ciljeve za predstojeće mandatno razdoblje 2022-2026. godina. U četvrtak nastava konstituirajuće sjednice Skupštine Županije Posavske, na kojoj će se izabrati izaslanici u Federalni dom naroda. O ovoj temi za naš dnevni govori aktualni predsjednik vlade Đuro Topić. U Mostaru sinoć spriječen novi sukob navijača, pronađeno više komada teleskopskih palica kao i baklji. U povodu 200. obljetnice od rođenja fra Grge Matića, u Mostaru u organizaciji Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti BiH danas organiziran okrugli stol. Danas je u zgradi parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u Sarajevu potpisan sporazum o formiranju vlasti na razini federacije, a vrlo izgledno i na razini države. Potpisali su ga predsjednik HDZ-a, BiH i HNS-a Dragan Čović i predsjednik SDP-a Nermin Nikšić, koji je predstavljao stranke Osmorke. Potpisani dokument sadrži programske smjernice i ciljeve za predstojeće mandatno razdoblje. U zgradi parlamentarne skupštine svečano je potpisan dokument pod nazivom Smjernice, načela i ciljevi u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti za razdoblje 2022-2026. godine. Riječ je o programskom dokumentu koji prezentira dogovor između HDZ-a, BiH i partnera iz HNS-a te stranaka Osmorke o formiranju vlasti na federalnoj razini, koji bi se potom prenio i na državnu razinu. Potpisnici sporazuma su predsjednik HDZ-a, BiH Dragan Čović i predsjednik SDP-a Nermin Nikšić. Potpisali smo sporazum o našoj suradnji za naredne 4 godine na svim razinama vlasti. Uvjeren da sporazum koji je otvoren u potpuno novu dimenziju političkog ponašanja, odnosa u politici, političke kulture, kako bi mi prije svega otvorili evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine, s druge strane stabilizirali sve tokove u Bosni i Hercegovini, osigurali pravno djelovanje svih institucija Bosne i Hercegovine. Da će MUN činiti sve da predano radimo na realizaciji ovog dokumenta u cjelini, bez bilo kakvog uvjetovanja, bez bilo kakvog prolongiranja. Biće mi drago ako mi do kraja godine budemo imali federalnu vladu, vijeće ministara i da konačno, ja mislim, nakon 20 godina usvojimo proračune kako na razini Bosne i Hercegovine, tako na razini vlade federacije u ovoj kalendarskoj godini za narodnu fiskalnu godinu. Nije bilo nikakvih kontroverzi, da nije bilo podmetanja, da nije bilo curenja informacija i dezinformacija, da jedni drugima ne poručujemo kroz medije ništa, nego smo otvoreni za razgovore, da stvaramo atmosferu u kojoj svako može reći svoj stav, boriti se, argumentirati za svoje stavove, ali stvoriti nove pretpostavke na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini. Kad se dogovorimo nakon svog tog dogovaranja, kad potpišemo, onda da to što potpišemo i realizujemo u punom kapacitetu. Kao razlog pomjeranja potpisivanja sporazuma s Dana državnosti na danas, naveden je ovotjedni posjet Europskog povjerenika za proširenje EU u BiH, Olivera Varhelija, kojemu je uručen dokument sporazuma. Potpisnici sporazuma naveli su kako je sigurno da će biti različitih pogleda oko pojedinih pitanja, ali i da bi ovo trebala biti prva prava programska koalicija. A na državnoj razini vrlo izgledan partner iz Republike Srpske je SNSD Milorada Dodika. Sve što je napisano u sporazumu, to smo usuglasili. Kako ćemo ga razraditi od strane onih koji će biti nositelj vlasti, to je drugo pitanje, što mora biti mnogo sadržajnije. Što se tiče partnera iz Republike Srpske, mislim da ćemo mi u četvrtak 1. ovog prosinca, narednog mjeseca, imati i konstituiranje zastupničkog doma Bosne i Hercegovine i Zastupničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine. Tim konstituiranjem, znači, definirat će se kolegi i ta ćete vrlo jasno znati ko čini koaliciju na razini Bosne i Hercegovine, pa i sa treće strane. Čini mi se da će to biti SNSD. Teško da će se moći izbjeći SNSD i to je nešto, neka naša realnost koju trebamo prihvatiti i ispoštovati. Kad je u pitanju realizacija, dakle,
sporazum je napravljen i naravno da u sporazumu postoje stvari oko koje vjerovatno generalno gledamo drugačije, ali sam sporazum nema s tim veze. I naravno da ćemo razgovarati o svemu tome, dogovarati se, imamo i neke vizije kako možemo primaknuti stavove i riješiti ih. Kako je navedeno ranije, programski dokument sadrži tri veća područja: euroatlantske integracije, politička stabilnost i vladavina prava, te socijalna pravda i gospodarstvo. A u području euroatlantskih integracija navedena je i stavka o izmjenama izbornog zakona u skladu s presudama domaćeg i Evropskog suda, oko čega bi svakako moglo biti dosta spora. Vrlo precizno piše i ta stavka, a dalje ide u razradu. Tamo piše samo da ćemo najdalje u 6 mjeseci od uspostave vlasti na svim razinama riješiti pitanja kako smo to definirali, sukladno i odluci Ustavnog suda, odnosno odlukama suda u Strasburu. Ja sam uvjeren da to što smo potpisali ćemo i na takav način realizirati. U skorije vrijeme očekuje se konstituiranje zastupničkih domova i domova naroda na federalnoj i državnoj razini, a kraj 2022. godine mogao bi nam donijeti novu vlast na obje razine, a već početak nove 2023. godine pokazat će nam svjedočimo li uistinu nečemu novomu na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini. A uoči potpisivanja sporazuma, predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović danas je u Sarajevu održao radni sastanak s povjerenikom za proširenje i susjedstvo Europske unije Oliverom Varhelijem. Teme sastanka obuhvatile su kandidatski status Bosne i Hercegovine, ispunjavanje ključnih reformi te uspostavu vlasti nakon općih izbora održanih u listopadu 2022. godine. Čović je istaknuo kako Europska BiH nema alternativu, te kako Europska unija ostaje najvažniji vanjsko-politički prioritet sada i u budućnosti Bosne i Hercegovine. A predsjednik HDZ-a BiH je odgovorio i na novinarsko pitanje o reformi javnog RTV servisa, što je također navedeno u koalicijskom sporazumu. Osvrnuo se i na odnos potencijalnog partnera iz Republike Srpske, Dodikovog SNSD-a, prema ulasku Bosne i Hercegovine u NATO savez. Mislim da ću ja pred vama ovdje govoriti o reformi javnog RTV sustava koji gradimo 25 godina pa nismo uspjeli, onda smo malo preambiciozni, ali svakako da je jedna od točaka da riješimo pitanje reorganizacije, tako da se ne desi da naši javni emiteri nemaju novca za osnovnu djelatnost, a javni su. Kogod da su oni sad, evo koliko ih imamo, znači to je jedan zadataka koji stoji pred nama. Što se tiče partnera iz Republike Srpske, načela koje smo mi potpisali vrlo jasno zagovaram. Ja sam 1000 puta kazao, ponovit ću, ovo je moja domovina, njen jedini je put, euroatlantski put. I sve što radimo, radit ćemo u tokom jednom uvjerenju. Kojom dinamikom ćemo moći napraviti jedno i drugo, ja tvrdim da je do nas. Vjerujem da će najveći dio toga pratiti partneri koji budu s nama iz Republike Srpske. Nastavak konstituirajuće sjednice Skupštine Županije Posavske, na kojoj će se izabrati zaslanici u Federalni dom naroda, održat će se u četvrtak 1. prosinca. O formiranju vlasti u ovoj županiji i prioritetima rada za naš dnevnik je govorio predsjednik vlade Županije Posavske Đuro Topić. Upravo na izboru izaslanika u Dom naroda federalnog parlamenta Skupština Županije Posavske je i prekinula svoje zasjedanje koje je započela 16. studenog. Ova županija je i dalje zakinuta kada je u pitanju broj hrvatskih izaslanika u Domu naroda. Na to stalno upozoravamo. Mi smo se nadali da će sa novom formulom izbora izaslanika u Dom naroda biti veći broj Hrvata iz ove županije. Ali evo, formula je takva, matematika je biti takva i ono što je nelogično da imamo isti broj izaslanika iz reda hrvatskog naroda kao i Županija Goražde koja ima, koliko znam, 23 ili 24 Hrvata. Ali, nažalost, živimo u takvim okolnostima, takvim uvjetima da to moramo u ovom trenutku prihvatiti. Ali, evo, mi se nadamo da će nekim pomjeranjima doći do toga da se eventualno u budućnosti bira i više zaslanika iz reda hrvatskog naroda iz ove županije. HDZ BiH je apsolutni pobjednik izbora u Županiji Posavskoj i trenutno su u tijeku unutarstranački pregovori oko formiranja nove vlade. Vjerujem da ćemo to završiti do kraja godine i da ćemo uz možda nekoliko novih imena imati vladu i kontinuiteta, ali isto tako i sa dovoljno energije da može naredne 4 godine raditi svoj posao na nivou na kojem mi to očekujemo, odnosno na koju očekuju oni koji su nas birali.
Vlada će u svom programu i u novom mandatu inzistirati na jačanju ove županije u svim segmentima. Jačanje dakle njenog gospodarstva, time znači uvjeta i socioekonomske uvjeta za svakog njenog stanovnika i ono što se u budućnosti isto tako mora biti ovoga prioritet i ostati prioritet, dakle sve naše demografske mjere koje ćemo nastaviti, ali tako dodatno i osnažiti. Vladu Županije Posavske čini 9 ministarstava koja će u svojim zadaćama i raditi na realizaciji zacrtanih ciljeva iz svog izbornog programa. Na današnji dan prije 5 godina umro je bivši načelnik glavnog stožera Hrvatskog vijeća obrane general Slobodan Praljak. Preminuo je u bolnici u Hagu nakon što je u haškoj sudnici popio otrov, pošto mu je Međunarodni kazneni sud za bivšu Jugoslaviju potvrdio kaznu zatvora od 20 godina. General Praljak nije ratni zločinac i s prijezirom odbacujem vašu presudu. Posljednje su riječi Slobodana Praljka iz haške sudnice prije nego što je popio otrov iz bočice. Do danas je ostalo nerazjašnjeno na koji je način Praljak unio otrov u sudnicu. Odmah isti dan doznalo se kako bi general Praljak, da je prihvatio ovakvu kaznu, uskoro mogao postati slobodan čovjek. Naime, prema međunarodnim propisima, optuženik nakon odslužene 2/3 zatvorske kazne ima pravo podnijeti zahtjev za slobodu, a s obzirom na to da se Praljak dobrovoljno predao u travnju 2004. godine i da je od tada gotovo cijelo vrijeme bio u pritvoru, takvi bi se uvjeti vrlo brzo stekli. Zbog toga je general Praljak odlučio poslati jasnu poruku oduzimanjem vlastitog života, jer ga je od svega najviše boljelo nepravično suđenje, a jednostavno nije mogao nastaviti živjeti s vječnom etiketom ratnog zločinca. Godinama je prikupljao ratne dokumente, pisao knjige temeljene na činjenicama i argumentima. Svoje stavove iznosio je čvrsto uvjeren u ispravnost istih i u više javnih nastupa, a od ideala u koje je vjerovao ni podrazno nije htio odstupiti. Ovdje sam ja dobio 8 kamiona jutros hrvatskom narodu u Vitez. Trebam provesti hrvatskom narodu u Varaš. Trebam dobiti 9 mrtvih tijela iz Mostara. Ne radi se o nikakvoj ljubavi, konvoj je pregledan. Mi moramo spasiti gore ljude. Ono što se dogodilo, dogodilo je se. Vojska će raditi svoj posao. Da bih nahranio Hrvate u Varešu, u Žepču, u Vitezu, ovo moramo pustiti, nema razgovora. Gospodo, to je sve, vojnici, maknite mi ovo ovdje, konvoj prolazi. Tako je! Policija u Mostaru sinoć je spriječila nove huliganske ispade. Kako je utvrđeno, radi se o navijačkoj skupini Red Army. Kod istih je pronađeno više komada teleskopskih i drvenih palica, kao i baklji. Sinoć smo imali grupu od 17 od 16 osoba koje su isto onaj ulici Kralja Stepinca sa onaj narušavali javni red i mir sa pirotehnikom i imali su onaj izuzeto teleskopskih palica i drugih predmeta, isto policijski službenici, odnosno redna grupa PU Mostar je na vrijeme onaj djelovala da ne bi javni red i mir došao u pitanje, odnosno da se ne bi narušio većem obimu. Podvela sve mjere radnje svoje nadležnosti, znači priveli su ove izglednike, urušili im prekršajne naloge. Oni su se tad izjasnili da su oni pripadnici navijačke skupine Red Army. Mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske Radovan Višković poručuje danas da jedan od imperativa u radu buduće vlade ostaje osiguranje redovitih isplata mirovina, ali i njihovo konstantno povećanje. Sastankom s novim starim predsjednikom vlade RS-a bili su zadovoljni predstavnici umirovljenika. Isto tako, postavili smo svoj zahtjev da se penzije i dalje redovno usklađuju svakoga 1. januara u skladu sa parametrima procenta prosječne plate i potrošačkih cijena na malo, što je naravno neupitno i to će biti 1. januara kako to statistika objavi. Također smo zahtijevali da se sredstva za banjsku rehabilitaciju penzionera povećaju u odnosu na ovu godinu ili je cijene u banjsko klimatskim lječilištima su povećane, da i ta iznos sredstava bude veći i naravno da se podržavaju određeni projekti koje Udruženje penzionera planira provoditi i dobili smo potpunu podršku našeg budućeg predsjednika i sadašnjeg predsjednika vlade gospodina Viškovića za sve naše aktivnosti i za sve naše predloge. Projekt EU4AGRI kojeg financira EU danas je predstavljen u Širokom Brijegu. Riječ je o projektu koji ima cilj pružiti potporu investicijama u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji.
Nakon što je projekt Eurofor Agri predstavljen širom Bosne i Hercegovine, na red je došao i Široki Brijeg. Riječ je o projektu koji ima za cilj ulagati u poljoprivrednu proizvodnju, a ukupna vrijednost je veća od 3 milijuna konvertibilnih maraka. Pojedinačni iznosi podrške po jednoj prijavi mogu biti od 15.000 do 300.000 konvertibilnih maraka, a očekivano učešće aplikanata u ovom javnom pozivu je 35% prihvatljivih troškova, odnosno 30% za sektore voća i povrća. Naša želja je da informacije što više približimo javnosti, na ovaj način omogućimo zapravo izravno komuniciranje sa projektom i da bismo evo nekako probali na ovaj način pripremiti krajnje korisnike za apliciranje na sredstva koja dolaze izvana. Javnim pozivom propisano je koji se uvjeti trebaju ispunjavati. Firma mora biti registrovana prije 31.3.2021. godine, zatim mora imati pozitivno poslovanje u 2021. godini i ima niz drugih općih kriterija koje mora. Dalje, ovo je javni poziv koji je isključivo namijenjen za privatne firme, znači kompanije koje imaju udio javnog kapitala nisu prihvatljivi korisnici za ovaj javni poziv. Korisnici za bespovratna sredstva u okviru mjere potpore mogu biti obrti, samostalni poduzetnici, zadruge i trgovačka poduzeća. Danas je održana 27. redovita sjednica Gradskog vijeća grada Mostara. Pored usvajanja rebalansa proračuna te donošenja plana zaštite od požara grada Mostara, ono o čemu se najviše raspravljalo jeste točka o izmjenama i dopunama prostornog plana, ali i o nastavku izgradnje Hrvatskog narodnog kazališta. Sjednicu je pratila i naša Marija Maslać. Iscrpna i zahtjevna rasprava na današnjoj sjednici o izmjenama i dopunama prostornog plana grada Mostara, kojoj se protivila oporba. No, unatoč tome usvojena odluka o donošenju prostornog plana s 25 glasova za, bez glasova protiv i 8 suzdržanih vijećnika. Prostorni plan grada Mostara, odnosno izmjene i dopune prostornog plana, točnije pričamo o tom, a prostorni plan se trenutno radi, prostorna osnova je završena, mi ćemo, nadam se, u toku sljedeće godine završiti sav taj obiman posao koji treba napraviti kako bi donijeli novi prostorni plan grada Mostara. Ove izmjene i dopune su ciljano rađene kako bi pokrenuli taj investicijski ciklus, jer ono što mene osobno zamjeraju to je da nekako sporo se u gradu počinje s tom građevinskom aktivnošću, nema neke velike izgradnje, nema kranova po gradu i ostalo. Da bi se to desilo, bilo je potrebno donijeti prostorni plan, ispraviti regulacijske planove, odnosno prilagoditi vremenu kako bi mogli izdavati legalne i normalne građevinske dozvole, da nemamo situacija ko što smo do sad imali sa objektima koji se izgrade i onda iza toga ide čitava saga, je li legalan, koliko je katova i sve ostalo. Ovo su bile preduvjeti za napraviti. Na sjednici se našla točka dnevnog reda, informacija o nelegalnoj gradnji u središnjoj gradskoj zoni. Upravo je ta točka izazvala neslaganja između gradonačelnika Marija Kordića i predsjednika gradskog vijeća Salema Marića. Podsjetimo, nakon što je u Mostaru potpisan ugovor o dodjeli sredstava za nastavak izgradnje Hrvatskog narodnog kazališta, Marić se tome usprotivio te tvrdi kako je nastavak izgradnje HNK nelegalan. Po mome mišljenju i po saznanjima koje imam i ovo što ću danas prezentovati Gradskom vijeću grada Mostara, radi se o nelegalnoj gradnji i jednoj anarhiji u centralnoj zoni grada Mostara koja traje još od, ajde da kažemo, 2000. godine ili od 96. godine. Ogromna dokumentacija s kojom raspolažem bit će danas prezentovana vijećnicima Gradskog vijeća grada Mostara i cijeloj javnosti grada Mostara. I nije to samo Hrvatsko narodno kazalište, tu se radi o više objekata u centralnoj zoni grada Mostara. Se tiče mene i dokumentacije koju sam ja imao na uvid kad je u pitanju Hrvatsko narodno kazalište, apsolutno ništa sporno nema na nastavku izgradnje HNK. Ono što mene sad malo čudi ovdje, razmišljam, s obzirom da gospodin Sale Marić 20 godina u gradskoj upravi, da je se bilo ažurno u svim drugim predmetima u gradu, vrlo vjerojatno današnji gradonačelnik, ja ne bi imao ovakvih problema sa objektima koji su ilegalno izgrađeni ili izgrađeni na koje kakve čudne načine, i ne vidim kakve veze ova plemenita ustanova Hrvatsko narodno kazalište koje spaja kulturne djelatnike, koje u Mostaru pravi jednu finu priču, bude uopće predmet spora. Usvajanjem odluke o izmjenama i dopunama prostornog plana, kojim se iz njega brišu mini hidroelektrane na bunskim kanalima, ekološke udruge koje se već godinama bore za očuvanje prirode i zabrane gradnje mini hidroelektrana, korak su bliže svome cilju.
U povodu 200. obljetnice od rođenja fra Grge Matića u Mostaru je danas u organizaciji Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti BiH organiziran okrugli stol. Kako su naveli sudionici na ovom događaju, fra Grgo Grga Matić bio je veliki hrvatski prosvjetitelj, pisac, političar koji se zalagao za hrvatstvo Bosne i Hercegovine. Narodni pjesnik i franjevac Grgo Matić ostavio je duboki trag u povijesti hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine. Grga je jedan velikan. Grga je ponos i crkve i franjevačkog reda, a i naroda. I za takve zaslužnike naroda, naravno, treba organizirati i sjećanje, treba ih obasjavati stalno novom i novom svjetlošću, jer o Grgi se dosta zna, međutim još se više ne zna. On je čak prvi koji je biran za počasnog člana Jugoslavenske, odnosno Hrvatske akademije za znanost i umjetnost u Zagrebu. Uvijek ostao vezan za rodni kraj, za Hercegovinu, a isto tako je kao čovjek koji je eto, od mladih dana pa cijelog života boravio u Bosni, bio toliko vezan za Bosnu da ni po koju cijenu nije bilo te kušnje koja bi ga odvojila od Kreševa, od Sarajeva, od Bosne, jer mu je toliko bila Bosna omilila. Njegova politička uloga bila je posebno izražena za vrijeme rada bosanskih franjevaca u Sarajevu, kojima je bio zadatak zastupanje interesa franjevačkog reda i katolika u BiH. Postao svjetan potreba državotvornosti i otvoreno je govorio da jednostavno nema nas Bosne bez zemlje Hrvatske. Čovjek koji zna 6 jezika, on surađuje i sa diplomacijom, i sa državom, sa Austro-Ugarskom prije svega, prije toga sa Turskom. Njegovi ga fratri stavljaju na čelo agencije za suradnju i tako dalje, jer je bio doista vrlo dinamičan, okretan, bistar, snalažljiv, promućuran i tako dalje. Martićeva veličina bila je nemjerljiva. On je bio učitelj i branitelj u povijesnom dobu. Osnivajući i šireći škole, ostavio je duboki trag u razvoju katoličke i hrvatske misli. U zgradi vlade Županije Posavske danas je održan sastanak s upravom Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Na sastanku je istaknuta važnost suradnje vlade s Mostarskim sveučilištem te značaj mogućnosti studiranja na Filozofskom fakultetu u dislociranom centru studiranja u Orašju. Vlada kroz evo i kao suosnivač sveučilišta, ali isto tako i kroz sufinanciranje studijskih programa, znači daje svoj doprinos interesu da ovaj fakultet kao i većina drugih fakulteta sveučilišta u Mostaru bude u budućnosti aktivna i evo znamo da su suočeni sa općenito nedostatkom manjim brojem studenata znači u cijeloj Bosni i Hercegovini. To je nazor prisutno i ovdje i evo danas smo razgovarali o modelima kako da aktivnosti sveučilišta, odnosno konkretno ovoga fakulteta i kroz cjeloživotno učenje i kroz nove programe studijske, bude u budućnosti što aktivnije i da evo, svi skupa osjetimo i sveučilište i fakultet u što većoj nazočnosti u Županiji Posavskoj. I ove godine mnogi Livnjaci uživaće u blagdanskim čarolijama u sklopu događaja Advent u Livnu. Sve je započelo još u nedjelju paljenjem prve adventske svijeće, a naša ekipa provjerila što Advent nudi ove godine. Paljenjem svijeće na velikom adventskom vijencu na glavnom gradskom trgu u Livnu otvorena je manifestacija Advent u Livnu 2022. Svijeću je simbolično upali gradonačelnik Livna koji je podsjetio na pravu važnost Adventa, koji je prvi tjedan vezan uz vjeru i nadu, ali je i govorio već tradicionalnoj manifestaciji u vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana. Naša mladost, turistička zajednica, ljudi koji rade, osmislili su ovaj program. Ja se nadam da će biti lijepo, da će svatko naći ponešto za sebe. Evo, večeras od paljenja svijeće, malo sadržaja kroz ove kućice, sokovi, čaj, kuhano vino, pa do Svetog Nikole, nekakvih koncerata, nastupa, što naših domaćih, što nekih gostiju u glazbenom tom dijelu. A evo i za novu godinu ja se nadam da će vrijeme poslužiti da i sam doček dočekamo na našem središnjem trgu.
Uz potporu gradske uprave program ovogodišnjeg adventa je osmislila i organizirala Livenska turistička zajednica. Evo, kao što možete vidjeti, otvorene su sve kućice, sve su zauzete. Drago nam je da su zapravo sve iznajmljene. Ove godine će biti možda jedna nova, neću reći promjena, ali jedna novina. Od Svetog Nikole imat ćemo i klizalište jednog tjedan dana. Doduše umjetnu, ali opet mislim da će biti na korist svima i radost djeci i odraslima, naravno. U pet adventskih kućica možete pronaći raznovrsnu ponudu jela i pića. Posjetili smo adventsku kućicu planinarskog društva Cincer kako bi otkrili što se sve nudi. Imamo tu kuhano vino. Imamo domaće vino. Imamo rakiju, imamo višnjevaču, imamo kobasice, tu su fante, kole, ali to kako će ići vidjet ćemo. A za sladit na kraju fritule. Tu su i fritule. Da ovo bude poseban advent za Livnjake, pobrinuo se i Livnobus, čiji je posebno uređeni božićni autobus cijelo vrijeme na kratke vožnje vozio ponajviše one najmlađe. Plan je da svakog vikenda na adventski ugođaj na trgu iz livenskih sela dovoze zainteresirane i besplatno ih vraćaju. Svaki dan slušamo negativnosti kako je malo djece, kako je nema života u Livnu, u Županiji. Da napravili smo jednu ideju, čisto u duhu adventa, u duhu Božića, da napravimo nešto pozitivno i da vratimo ljudima osmijeh na lice. S obzirom da je ovo večeras jedan autobus, idući vikend će već biti 2-3 autobusa sigurno u funkciji na ulicama Livna. Svaka adventska svijeća u sebi krije određenu simboliku, te navodi na to što bismo trebali osvijestiti u sebi tih dana. Advent pruža dobru priliku da pobliže upoznamo sami sebe, ali i da se zabavimo uz sve ono što su nam kako u Livnu, tako i u drugim gradovima pripremili na adventskim manifestacijama. Sergej Akirović odlazi iz Zrinskog. Trofejni trener Zrinskog i čovjek koji je pomogao da se mostarski klub uzdigne na jednu višu razinu u rezultatskom smislu, preuzet će hrvatski prvoligaš Rijeku. Očekuje se još samo službena potvrda kluba Rijeke. Ali kako smo saznali, Akirović je danas već oprostio od uprave i igrača, a isto tako večeras je to učinio i na društvenim mrežama, a klub plemića trebao bi preuzeti Krunoslav Rendulić. A i drugi mostarski klub, fudbalski klub Velež, ostao je bez trenera. Amar Osim više nije trener rođenih, sporazumnim raskidom ugovora Velež je ostao bez trenera te kreće u potragu za novim pred nastavak sezone. Ova odluka stigla je nakon dolaska nove uprave mostarske ekipe. Hrvatski nogometni reprezentativci Nikola Vlašić i Mario Pašalić danas su najavili ključni ogled Hrvatske i Belgije za prolaz u osminu finala svjetskog prvenstva koji se igra ovog četvrtka od 16 sati. U samom napadu imaju vrhunske igrače, doduše neki možda i nisu u formi, ne igraju dugo vremena, međutim u jednoj utakmici na velikom natjecanju gdje je motivacija na vrlo velikoj razini, sigurno da mogu iskočiti, da mogu napraviti probleme, tako da moramo biti stvarno jako, jako oprezni i evo, danas, sutra imamo još vremena za pripremiti zadnje detalje i ući spremni u utakmicu. Da je jako teško ući u utakmicu sa mišlju da ideš samo po bod. Mislim da to nije dobar mentalitet i da se ide na svaku utakmicu na pobjedu. I kad ideš na bod, onda ako naš paziš ovo ono, primiš jedan zgoditak, ono, već te panika. Tako da mislim da trebamo ući svaku utakmicu na pobjedu i nadat se najboljem ishodu. A što se tiče mog prvog svjetskog, osjećaj je odličan, ovo je najveća pozornica na svijetu i ja sam počašćen što sam dio ekipe i što sam tu i nadam se da ćemo ići što dalje. Dijeliti sačionicu sa Lukom Modrićem koji je veliki igrač, ne samo sada trenutno, nego i u povijesti, mislim da je napravio gotova za nogomet i da će njegovo ime ostati upamćeno zauvijek. A što se tiče savjeta, nije mi dao nikakav savjet, mislim da za njega ovo je velika utakmica, ali on odigra puno većih i još, mislim da to nije stil da dođe sada i radi veliku dramu oko utakmice, nego svaki ima svoj posao, on će da podršku ko što uvijek da i zato je kapetan i to odličan kapetan stvarno, tako da mislim da je to njegov mentalitet. Ovo je još jedna utakmica, bitna je, ali ne treba se na nju obazirati kao nešto wow. Bilo je to sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri.